čestitke ovako na ovom pozivu za reprezentaciju. Mislim da je ovo apsolutno zasluženo zbog svih tvojih partija. I ti kako si, kad si dobio prvu informaciju, kako si reagovao, kako se tebi to čini, sigurno velika čast? Prije svega, dobar dan svima. Htio bih pozdraviti prvo tebe pa sve ostale gledaoce. Pa iskreno, iskreno da bude, nisam se nadao pozivu. A nije me, jesam se iznenadio pozitivno, a iskreno isto nije me toliko zateko, mislim, kako kažem, igračkom svijetu, jer svjestan sam da sam pružao dobre partije ove sezone, da to ne može baš da sad ostane neprimećeno, jer Bogu hvala, svaka utakmica prenosi, kako naša, tako i ostali ekipa u Premier ligi, onda svaki igrač je dostupan da se dokaže selektoru ili bilo kome. Naravno da mi je drago, htio bih da se zahvalim svim ljudima iz kluba što su vjerovali od prvog dana u mene, igračima, vama kako ste me dočekali, prije svega medijima u Banja Luci, onda ostaje se zahvalim selektoru Dušanu Bajeviću i nadam se da ću da opravdam uperenje. Ovo je velika, velika čast kako za klub, tako i za mene i iskreno presretan sam, ne znam više što da kažem. Kako stoji stvari sa pasošem? Pa sutra ga dobijem. Jer već je to je bilo u proceduri, ja sam u januaru već predao što se toga tiče i pasoš je gotov. Bogu hvala, tako da je sve završeno. Prva utakmica koja ide, ajde sljedeća, da tako kažemo, ide utakmica protiv ekipe Slobode, to su momci koje ti jako dobro poznaješ, vjeruješ naravno u nastavak ovog uspješnog niza. Da, naravno da vjerujem, prije svega cijenim Slobodu i mogu reći da će biti vruće gostovanje, nadam se pobjedi. Ja sam skoncentrisan kako ja, tako i ekipa na Slobodu iz Tuzle, zatim Željo, pa možemo da pričamo tek o reprezentaciji. Ovo, mislim, već sad samo pričamo poziva, iskreno, reprezentaciju sam već sinoć sam legao da spavam su miroj, stavio strane da ne trošim energiju koja mi treba za reprezentaciju, a energiju koja mi treba za utakmice na reprezentaciju, da ću da dođem spreman i na reprezentaciju skupa.